Kupio sam Pepe, ljudi, kupio sam Pepe, ovo morate vidjeti, kupio za 100 dolara i evo, 8 dolara je minus. Međutim, priča ima dublju pozadinu, nisam kupio za sebe, javio mi se prijatelj danas, jedan koji nema nalog na mjenjačnici, kaže, ajde molim te, daću ti 100 dolara, ću ti dati, kupi mi Pepe. FOMO, klasični FOMO, kupio sam ja prijatelju, naravno, danas, sutra kad postane milijunaš, bit će mi zadovoljstvo da to prodamo, možda ja dobijem jedan svoj lijepi dio, međutim, pokušao sam objasniti jednu stvar i kažem, čovječe, pa ovo je zanimljiva tema, možda bi ovo moje gledatelje zanimalo da vam pokažem jednu stvar vezano za ovakve FOMO investicije, FOMO ulaganja, FOMO inače znači fearing of missing out, to znači u kripto svijetu strah da ste nešto propustili kad priča postane već viralna, globalna, eksplozija gore i tako dalje, vi tada saznate za nju i kažete idem ja ovo staviti, za vas je to tek početak, mnogima je to već kraj priče. Tako da sad ćemo se baviti s tim kratko, vjerujem da ćete ostati do kraja ovog videa i naravno napišite mi dolje što vi mislite o ovoj temi. Što vi mislite ako ste subscriber kanala, ako ste stavili like i stavite komentar dolje, ulazite u izvlačenje i možda će netko od vas dobiti ovaj Tangem novčanik, crypto wallet. Dobio sam pitanje danas u jednom od komentara da li još uvijek vrijedi onaj kod za 10%. Kod uvijek vrijedi, čisto da znate. Tako da imate 10% popust i besplatnu poštarinu bilo gdje u svijetu na ovaj novčanik ako ga naručite. Link vam je u opisu dolje, u opisu ovoga videa. Za manje od 40 dolara imate kripto novčanik. Nemojte držati ništa na mjenjačnicama. E sad ovako. Idemo u kost, idemo kratko. Imamo neki projekt koji je napisao, ispisao svoju povijest, cijena mu otišla gore i tako dalje. Mnogi početnici u kriptu, mnogi ljudi koji tek ulaze u kripto svijet, u kripto teme, u kripto valute, oni nemaju percepciju u svojoj glavi da je u ovom trenutku kad je taj projekt imao ovu putanju i došao je tu gdje je došao, imao neku korekciju, 20, 30, 40% nebitno je, znači nakon što je imao eksploziju, imao je korekciju i sada je tu negdje. Mnogi ljudi ne znaju da su i u ovom trenutku da postoji tamo neki XY lik koji je 10 milijuna dolara u plusu. 10 milijuna dolara neko ima plusa. I vi kažete u ovoj ovdje fazi, ovo ste sve propustili u panici. U panici kad je palo vi kažete, jao čovječ, idem ja sad kupiti. Idem sad kupiti na ovoj korekciji, ovo je velika prilika za mene i tako dalje. Međutim, to je cijena pala možda 20-30% i vi ste procijenili da je to trenutak za vas. I odbijate pomisao da je netko u ovom ovdje trenutku 10 milijuna dolara u plusu. Vaša želje su puta 10, puta 15, puta 20 i vi kažete, ok, idem ja sad ovdje kupiti za 100 dolara. Vi kupujete za 100 dolara, znači vaša investicija je 100 dolara i vi se nadate da će on otići ko zna koliko gore, jer vidjeli ste da je već otišlo, međutim, to je jako važna riječ u rečenici, već. Već je otišlo. Kad je nešto već otišlo, za vas je kasno, nema tu FOMO, pusti taj projekt, traži neki drugi. S tim treba najčešće biti gotovo kad on već ode. I sada, što vama znači ako vam se dogodi 20% rasta od ove ovdje točke? 20% samo rasta, vi na svom stanju vidite 120 dolara. Da li vas veseli 20 dolara plusa? Ne vjerujem, ili tako? Što ovaj ovdje tip vidi koji je ovdje u 10 milijuna u ovom trenutku? Ako skoči 20%, on ima 12 milijuna. On ima 12 milijuna ljudi. 2 milijuna čistoga na 20% skoka. Vas ne veseli 20 dolara plusa, njega veseli 2 milijuna plusa, još dodatnoga. Vi očekujete sa 100 dolara puta 3 sa ove ovdje cijene, jer kao otiće to gore, probit će ovaj aluminij i otiće još ovako do tu. Do tu negdje će biti, vi ga očekujete otprilike tu, da bi vi napravili sebi puta 3. Međutim, da li će ovaj koji ima 10 milja ovdje već plusa, u trenutku kad je na X2 odavde, na 20 milijuna, vi ste tek na X2, vas još ne veseli prodaj jer ste stavili samo 100 dolara. Znate, 100 dolara napravio 200, još će to ići. Vi ne razmišljate da postoji netko koji je ovdje bio u trenutku kad ste vi ulazili već 10 milijuna dolara u plusu. I da je taj netko kad ste vi na X2, kad vi imate samo 100 dolara profita, taj netko ima još dodatnih 10 milijuna profita, a već je i prije bio 10 milijuna. Znači on je u plusu 20 milijuna dolara. Znači, kad je nešto već skočilo, neki projekt kad je... Napišite mi što mislite dolje, zanima me vaše mišljenje, što vi mislite o ome. Kad je nešto već skočilo, ljudi,
najčešće je ta riječ već, to znači da je za vas kasno, da je ta priča prošla i da jednostavno trebate se fokusirati na neke druge projekte, tražiti neke druge priče, neke druge prilike, kužite. Ako ste početnik u kriptu, samo pametno, večeras ukoliko ćemo staviti, ajmo u 8.30, večeras u 8.30 sati imamo live stream, bit će opet brutalno za članove, ako niste član kanala, učlanite se, sa 2 eura mjesečno otključavate apsolutno sav sadržaj na kanalu. Tako da pridružite nam se, kripto istrage, što kupujem, što prodajem, po kojim cijenama, što istražujem, koliko imam u čemu, apsolutno otvorenih karata bez skrivanja, imamo jednu super komunikaciju u tom dijelu kanala i ako nam se pridružite, bit će nam zadovoljstvo. Hvala vam lijepo i pažljivo sa ovim šitarama. Vidimo se.